Može, može. Dobro, kao prvo, pozvao bih prijatelje, bajkere, motocikliste, a prije svega vozače skutera, takozvane skuteraše, da na predavanjima i akcijama koje održava udruga Karavana za život bajkere na cesti, da se najave to početkom sezone, da se oni pokušaju približiti djelovanju stvari, i vožnje na cesti, događajima, kako sudjelovati u prometu, šta raditi u prometu, kako se kretati, a pored svega još pozvao bi vozače automobila da kod svake akcije skretanja ili bilo kojeg prestrojavanja uvijek pogledaju retrovizor i upale žmigavac da drugi sudionici mogu vidjeti šta se događa ispred njih na cesti. Moja nesreća se dogodila, ne znam, otprilike negdje prije 10 godina, slučajnosti, M nije bilo alkohola, M je bila spora vožnja, cesta na kojoj mi se nezgoda dogodila bila je nezaštićena, radovi su bili na cesti, bila je ono noćni period, tako da šta se dogodilo na otoku, da li neka životinja prošla preko ceste, zašto sam ja skrenuo na drugu stranu, ne znam, niko neće znati i to ostaje negdje u tajni, neko je možda negdje vidio. Ali ja sam opet tu srećom i opet sam na motoru i opet pokušavam osvijestiti ostale sudionike u prometu da motoristi su, pogotovo početkom proljeća, sve više i više na cesti. Hvala vam lijepa. Hvala vam.